Ko će prvi napraviti puta 10? Fantom sa jedne strane ili Cardano sa druge strane? To je pitanje koje si ovih dana postavljaju mnogi, pogotovo oni koji vole i Fantom i Cardano. I sada, što ćemo? U kojeg ćemo staviti više? Ja ću vam reći svoje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet. Ja imam istu količinu jednoga, istu količinu drugoga. Tako da meni je svejedno koji će ići prvi. Međutim, mnoge od vas zanima jednostavno sa ove cijene 0,33 34 koliko je sad u trenutku ovog snimanja videa zaista i ne znam. Mnoge zanima ko će ići brže i ko ima veće šanse od njih dva da prije napravi taj X10. Mnogi početnici u kriptu bi ovo trebali pogledati, pa i vi ako ste malo duže, ostanite do kraja, zaista mi puno znači. Dajte jedan like u ovom videu, puno ćete mi pomoći u razvoju kanala. Mi idemo prvo pogledati stanje, idemo vidjeti gdje je to Cardano, gdje je to Fantom u ovom trenutku da bismo mogli nastaviti dalje sa ovim videom. Cardano evo ga na 0, <coughs> pardon, 35 kardane u posljednjih mjesec dana odradio jedan lijepi reli prema gore, bio je tu na 0.24, znači desetak centi je i on ovdje skočio, dok recimo kod Fantoma imamo skoro pa sličnu situaciju, malo jače je išao, on je sa ovdje sa 19.20 centi, sa 20 centi je išao gore u jednom trenutku na 0.35, sad je na 0.32, međutim složit ćemo se i Fantom i Cardano išli su za nekih desetak centi gore u ovih mjesec dana i sad se mnogi, mnogi postavljaju pitanje ko je taj koji će ići prvi. Cardano kad pogledamo gdje je bio njegov all time high rezultat gore na 2.96 je ovo. 2.96 znači on nikad i nije bio preko, nula zare, preko 3,3 uh, recimo koji nam je target u ovom videu, dok recimo Phantom kad pogledamo na njegov all time rezultat on je bio gore na 3,3. Bio je na 3.3, znači mi ga sad čekamo na puta 10 sa 0.3233 na, na 3.3. Da li je to moguće? Ja vjerujem da je moguće, međutim tema ovog videa je Ko će biti prvi? E sad, koji su ključni parametri kad treba donijeti odluku koji će ići jače? Ono što je zajedničko u jednom i drugom projektu je da ljudi koji ulažu u ove projekte vežu se uz ljude koji stoje uz te projekte, Naravno, s jedne strane Charles Haskinson u Kardanu, s druge strane Andreas Kronje u Fantomu. Kronje je bio išao, pa je cijena pala, pa se Kronje vratio, pa je cijena se malo stabilizirala, krenula gore i sad svi očekuju, Fantom je stabilan, oko Fantoma je sve u redu, da li je Fantom taj? S druge strane, mnogi kažu, Kardano je cijelu ovu krizu, prošao neokrznut, na Kardanu se najviše radi, Kardano 3,5 miliona, a, stalnih i stabilnih holdera koji doslovno ne puštaju ovaj projekt i onda kad lajkaš jedan i drugi teško je teško donijeti odluku sad kojeg voliš više i koji će ići prije gore međutim, zašto ja osobno mislim zašto ja osobno mislim da je fantom taj koji će ići brže i jače od kardana postoji par razloga to su moji osobni razlozi vi pronađite svoje kad donosite odluke gdje ćete vi uložiti ovaj prvi razlog je količina, količina e, fantoma i količina kardana. Argument zašto mislim da fantom ima veće šanse je taj jer fantoma u cirkulaciji ima manje. To je podatak broj 1. Da bi nešto išlo jače, treba ga biti manje i treba puno manje novca već biti unutra. I sad dolazimo do ključnog detalja. Potencijal, o potencijalu neću pričati jer potencijal imaju i jedan i drugi. Oba projekta obožavam, znači potencijal im je brutalan. Međutim, pričamo o tome. Dolazi bull run, dolazi Bitcoin lokomotiva, ide gore, povlači sve za sobom, dolazimo do altcoin season, kreće i sada Zašto je fantom taj. Ja bih ovdje obratio pozornost na jedan jako važan detalj to je market cap od 896 milijuna dolara u ovom trenutku. Ovo će biti jedan od, ključnih, jedan od ključnih podataka koji su nam sada ovdje potrebni i zato želim krenuti sa market capom da bolje shvatite priču zašto mislim da će fantom ići puno jače. Sa ove strane ćemo staviti Phantom. FTM i ovdje ćemo staviti ADA. Znači, Fantom ima 895 milijuna dolara market cap. 895 milijuna dolara market cap ima Fantom. I sada idemo pogledati kakvo je, kakva nam je situacija sa kardanom. Ovo je jako važno. Kardano Cardano je 0.35 cijena market cap od Kardana 12 milijardi dolara u ovom trenutku. Kad ste na koji market capu, recimo kad gledate ovako, evo, to vam je podatak ovaj ovdje. Znači, Cardano ima 12 milijardi dolara market cap. Ovako, u grubo samo, u grubo samo matematika kaže da je market cap od kardana veći za koliko? Za 10 15, oko 14 puta, tu negdje, ne, sad ne znam napamet. uglavnom, oko 14 puta je već veći market cap od Cardana. Kardana ima više nego što ima Fantoma, znači Fantoma je manje, manja je količina i tek je 895 miliona dolara unutra. Vratimo se na Fantom, jedan jako važan podatak. Sa sadašnje ove ovdje cijene gdje je i market cap, kad kliknete ovdje market cap, znači Fantom, kad je bio na svom vrhuncu gore, kad je bio na svom vrhuncu, kad je e, 3,30 dolara bio, market cap mu je bio 8,4 milijarde dolara, što nam govori, što nam govori, 8,4 milijarde je potrebno, 8,4 milijarde da bi Fantom išao e, x10 od sadašnje razine, što je još uvijek manji iznos nego od skoro 4 3,6 milijardi, znači manje nego što je u ovom trenutku u Cardano. Da bi Cardano išao na X10 sa sadašnje cijene, market cap treba biti koji nikad nije bio od kardana. market cap treba biti 120 milijardi dolara, kardano. Znači, Cardano da bi išao x10, market cap mu treba biti 120 milijardi dolara, a Fantomu treba biti samo, pazi mene, samo 8,4 milijarde dolara. Tako malo je potrebno, tako malo je potrebno da se zapali ta vatra da Fantom eksplodira, eksplodira gore. Uh... Cardano, Cardano je bio na, na svom all time high rezultatu, mislim da je bio na 95 milijardi dolara market cap i to je bilo abnormalne brojke, abnormalne brojke. Da bi Cardano opet bio na 95 milijardi dolara, znači mi u tom trenutku već moramo biti sa Bitcoinom na 65-70 tisuća, Bitcoin mora biti već na svom all time high rezultatu, eksplozija uh, XRP-a, eksplozija mnogih projekata, bull run na svom vrhuncu, svjetski mediji koji pišu o tome, masovna histerija i tako dalje. Cardano je super, obožavam Cardano, međutim od Cardano ne očekujem X10 od Cardano, očekujem da bi ja bio zadovoljan i X4, X5. Kad Cardano napravi X4, X5, mi već tada pričamo o strašnoj euforiji u kripto svijetu, znači to je tada Cardano na 1,15, na 1,50, 1,60 od sadašnje cijene, a u toj jednoj euforiji uh Phantom mislim da ima puno veće šanse da ide puno jače. Ali kažem vam, imam i jednog i drugog potpuno iste količine i naravno da ću kupovati još, iskoristit ću ovu priliku sada, ove popuste, cijelu ovu situaciju na tržištu u kojoj nitko živ ne googla, niko živ ne pretražuje, nikog ne zanimaju kriptovalute, a to je vrijeme kad mi volimo akumulirati, zato jer znamo što dolazi uskoro. Vi svakako pogledajte sami, donesite odluke, dobro pronjuškajte, dobro izanalizirajte situaciju, pogledajte još videa tu na kanalu, ako još niste, pretplatite se na kanal, dajte jedan like i vidimo se uskoro.